Puno toga bi vam imao još kazati, samo ne možete nositi, Isuse reče apostolima. I danas je slično, ne mogu ljudi sve podnijeti, zdrava nauka oni teško podnose. Koje je Antikristovo oružje? Zar vi mislite da će Antikristovo oružje biti ono što neki propovijedaju i govore? Pogledajmo Isovo obećanje. Kad ponovo dođe, bit će ko u dane Noine. Lokaće, veseli se, ništa ne sluteći. A znamo prije njegova dolaska da je Antikrist već u svom vremenu i jest u svom vremenu i odrađuje svoj posao. Pa ko je taj Antikrist? Koje je njegovo oružje? Po čemu on djeluje? Nemojte nikad smetnut onu. Gdje je smrti pobjeda tvoja, gdje je smrti žalast tvoj? Žalast smrti je grijeh, a snaga grijeha je u zakonu. Zakon je đavlije oružje. Jer ako je to snaga grijeha, ako je grijeh đavao, onda valjda u što se čovjek pouzdaje, u svoje oružje. Je li to neka teška matematika? Sasvim jednostavna. Pogledajte vi ovo o Međugorju, sad će ga priznat, sad neće, sad opet oće, pa za 10 godina oće, pa opet evo, uskoro će, pa nakon će, laganje, laganje, laganje. Zašto sad se servira opet Međugorje? Da bi se smetnuo pogled, da bi ljude odvratili od pravog pogleda, da ne gledaju judinu izdaju sa ovim KGB-ovcima, nego da usmjere u nešto drugo svoje poglede. Tako Sotona uvijek radi i tako uvijek djeluje. Pogledajte kod Isusa Antikrista, u Judi. Samo danas se nakotilo tih Juda, pa ne može čovjek i više ni prebrojati kad bi tio. Pogledajte Antikrista u Isovo vrijeme, onih velikih svećenika, dvojice. A danas ih se nakotilo toliko da preko raznih udruga sebi dvorove grade, poput onoga Bertonea koji je bio odmah do pape. Pa znate kako je zloupotrijebio onu zakladu za bolesnu djecu. I da dalje ne nabrajamo. Pogledajte političke djelatnike u Isovo vrijeme kao Antikrista. Pogledajte i danas. Svi oni imaju isto pravilo. Zakon, zakon kojega donose sebi po čeifu i sebi povolji. Pa to i budala više zna i vidi. A mi se pitamo gdje i kako će izgledati taj Antikrist. Eto ti ga. Ako ga ne pripoznaješ i ne vidiš, to je tvoj problem. I što Isus reče, kako ću ti govoriti ako ne možeš podnijeti pravog nauka i prave istine? Neka vas Gospodin obdari svjetlom. Upoznajte. Čovjek se uzdaje u svoje oružje, a oružje grijeha je zakon. Gospod vas sačuvao od slova zakona i od onih ljudi koji za zakon ginu. A priveo vas Kristu Gospodinu i ljudima koji ginu za Krista Gospodina. I nek vas blagoslovi Otac, Sin i Duh Sveti. Amen.